Dok većina mladih razmišlja kako napustiti Bosnu i Hercegovinu, Federacija Plus pronašla je i one koji žele nakon završenih fakulteta i zasluženih priznanja za izvrstan uspjeh tokom školovanja ostati u Bosni i Hercegovini, baviti se društveno korisnim radom i u svijet izvoziti produkte svog znanja i umijeća. Od države traže samo da popravi ambijent u kojem djeluju i žele graditi našu ekonomiju, a ne tuđe. U vremenu kada mladi lako odustaju od snova u našoj zemlji, ima i onih kojima je budućnost BiH životna želja. Oni su najbolji studenti na različitim fakultetima s jednim ciljem – ostati i graditi budućnost ovdje. Prvo što bih htio jeste da ostanem u ovoj državi. Volio bih također da ostanem na fakultetu ako budem imao prilike da radim. Mislim da bi dao veliki doprinos kvalitetu ovog studija. Ja planiram da ostanem tu, da pokušam da uradim nešto dobro ovdje. Mislim da je to najbitnije jer ipak ovdje smo rođeni, ovo je naša država. Nećemo nigdje sigurno biti sretni kao ovdje. Koliko svako od nas da svoj maksimum na onom polju nauke, odnosno sfere života kojom se bavi, ja vjerujem da u nama mladi ima prosperiteta, samim tim i da bi uspjeh, odnosno napredak države bio zagarantovan. Ovo su samo neke od poruka najboljih studenata u ovoj godini. Nisu jedini koji mogu učiniti ovu zemlju boljim mjestom za život. Za one koji u nauci nisu uspješni kao oni, preostaje društveni aktivizam kao jedan od najvažnijih koraka ka boljoj budućnosti. Država nema dovoljno resursa, ali ni sluha da mladim ljudima pruži prilike koje recimo pružaju neke druge države, ali to i dalje ne opravdava mlade ljude da ne pokušavaju i kroz druge aktivnosti i druge prilike da iskoriste, između ostalog i kroz organizacije civilnog društva, dakle nevladne organizacije, dodatne aktivnosti na fakultetu, jer ste vi ti u stvari koji ste odgovorni za svoju sudbinu. Od Zavidovića, Foče i drugih gradova u našoj zemlji, mladi pojedinci su krenuli raditi na svojoj budućnosti. Dok se jedni bore kroz politički aktivizam za veća ulaganja u projekte mladih u svojim zajednicama, drugi su svjesni da se i najmanja pozitivna promjena u lokalnoj zajednici može odraziti na bolje sutra u državi. Ja sam jedan od zagovornika te ideje ostanka i sigurno da smatram da je prvenstveno prvobitno potrebno uključiti se u svojoj lokalnoj zajednici kroz aktivistički angažman i radu na onim problemima mladi koji se tiču tog nekog manjeg kruga, odnosno lokalne zajednice. Budućnost je onakva kako je mi stvorimo za sebe. Dakle, ja vjerujem da je idealna, nije, ali mislim da kroz vlastiti angažman i kroz trud, dakle, kroz zalaganje, ako zavratimo rukave i ako odlučimo zaista da želimo da radimo, mislim da će budućnosti biti. Smatra da se treba krenuti od nižih nivoa ka višim nivoima, dakle, tu jednu hijerarhijsku ljestvicu ispoštovati i to mislim na način da se svi mladi ljudi trebaju prije svega zabrinuti za osnovne probleme koji njih neposredno pogađaju, a to su problemi iz njihove lokalne zajednice. To su problemi koji su njima prije svega dakle dostupni i na koji oni mogu najlakše i najefikasnije utjecati. Naša država treba stvoriti povoljniji ambijent za veću uključenost mladih u sve segmente života i naročito dati podsticaj realnom sektoru za njihovo zapošljavanje i stvaranje novih vrijednosti. Također, one koji odu na usavršavanje izvan zemlje treba stimulirati da stečenim znanjem i vještinama i svojim povratkom pomognu u njenom razvoju. Mladi ljudi žele stvari danas, žele da dobiju priliku, ne nužno da dobiju posao u administraciji. Poslodavci traže aktivne, dobre, mlade ljude koji su spremni raditi i usavršavati se dalje. Poslodavcima također treba dati podršku, upravo da prime ovakve mlade ljude, stručnjake iz različitih oblasti i daju im to prvo radno iskustvo. U biti mi danas i živimo u jednom globalnom selu, onaj koji je dobar, ima dobru priču, dobru ideju, dobru biznis plan, biznis ideju, on će uspjeti i u Mostaru, uspjeće i u Bangladešu, uspjeće, ne znam, i u New Yorku i možda u Krakovu ili ne znam već gdje sve ne, jel? Dakle, dobra ideja će uspjeti. A da je uspjeh zagarantovan inovativnim i upornim svjedoči i priča Sanje Obralić, najbolje studentice na Stomatološkom fakultetu u Sarajevu, koja se nije priključila mnogobrojnim zdravstvenim radnicima iz naše zemlje koji sada liječe ili njeguju pacijente razvijenih zemalja. Želja joj je bila da nastavi svoju karijeru na fakultetu, ali ni nakon neuspjeha nije otišla. Prva adresa koju se tada obrati je Njemačka ambasada. Ja sam bila na razgovoru u Njemačkoj ambasadi, ispitivala tadašnji uvjete. Tada je to bilo malo drugačije nego sada. I iz privatnih razloga kombinovanih sa tadašnjim profesionalnim razlozima sam shvatila da je zapravo veći izazov ostati, pokrenuti nešto što će u Maglaju kao jednoj maloj sredini biti
nešto novo i nešto prvo. I nekako imam osjećaj da su kao najbolji studenti, odnosno da je ta titula najboljeg studenta nekako obaveza da kao takvi damo nešto najbolje ovom društvu. I najbolji hemičar svoje generacije ostao je ovdje da podučava nove generacije mladih. Sigurno je da svi oni koji su dostigli neki nivo obrazovanja, a imaju priliku da se dalje obrazuju, svakako trebaju da to učine, obzirom da je obrazovanje u 21. stoljeću najveći resurs koji neka država može da ima. Od obrazovanja zapravo počinje bilo koji drugi razvoj jedne države. Uz znanje, zalaganje, inovativnost i društveni aktivizam, budućnost u ovoj zemlji može biti bolja nego u drugim ekonomijama koje naši mladi danas grade po svijetu.